A zateklo nam se sve ova tužna vijest da je jutros preminuo Đuro Brodarac. Moram reći, osobno se znam se sa Đurom Brodarcem i osobno me ta vijest isto jako teško pogodila. Iznimno mi je žao kao i sučut njegove obitelji. Moram reći da nije nepoznato da je zatvorski sustav prilično napučen i da imamo zaista veliki broj zatvorenika u okviru kapaciteta kojima raspolažemo, ali se zapravo u okviru onoga što imamo i sa brojem ljudi koji u zatvorskom sustavu radi pokušavamo izvući najbolje. I s te strane zapravo kada pogledamo rezultate i kompariramo se sa drugima, situacija u odnosu na uvjete u kojima jesu je onaka kakva ona može biti. Što se tiče Đure Brodarca, on je bio smješten, kao što znate, u zatvoru u Osijeku i jučer su se pojavili određeni problemi i nakon toga odmah ujutro on je iz zatvora u Osijeku prebačen u bolnicu u Osijeku. U bolnicu u Osijeku su poduzeli sve mjere koje su bile potrebne, međutim njegovo zdravstveno stanje očito je bilo tako da je on danas ujutro preminuo. Ono što moram reći, premijerka gospođa Kosor je zatražila od mene jedno izvješće da vidimo da li je bilo kakvih propusta u našem zatvorskom sustavu, da li smo mu osigurali adekvatan smještaj, da li smo mu osigurali prave uvjete zapravo tamo i ja sam slijedom toga odredio odmah da se napravi jedan nadzor i naši ljudi već na terenu ispituju i rade na izvješću. Ono što mogu reći odmah, razgovarao sam sa upraviteljem zatvora, uvjeti u kojima je Đuro Brodarac bio, oni su zapravo čak i iznad prosjeka u Osijeku što imamo i čak smo u nekoliko navrata upravitelj je nudio i bolje uvjete da je moguće osigurati, međutim sam Đuro Brodarac je po navodima našeg upravitelja bio zadovoljan i sa uvjetima u kojima je i sa samom sobom i sa ljudima kojima je bio okružen. Tako da, evo, to je u najkraćem radimo o utvrđivanju svih činjenica, radimo na utvrđivanju svih okolnosti pod kojima se sve to dogodilo i nakon što napravimo to izvješće, prezentirat ćemo ga naravno dana.